Koliko god zima ima svojih čari i ljepota kojima se divimo i veselimo, ona nas je često puta prisilila da razmišljamo i o drugoj strani ovih dana. Tako nas je i ovogodišnja zima iznenadila ovako visokim naslagama snijega. Mlađi Zagrepčani ne sjećaju se da je u Zagrebu bio ovako visok snijeg. Zadnja godina koje se sjećaju tek stariji Zagrepčani jest godina 1901. kad je Zagreb također bio prekriven ovako visokim naslagama snijega. Da bi se omogućio promet gradom, na pobudu gradskog načelnika gospodina Wernera pristupila su mnogobrojna zagrebačka društva, članovi ustaških vojnica, vojska i mnogi dobrovoljci čišćenju ulica od snijega. U poglavnikovoj Hrvatskoj i ovaj put se pokazalo da disciplina građana može samo koristiti cjelini i svakom pojedincu.